Marko, prije svega pozdrav i dobrodošao u Dinamo. Drago nam je što si nam se ovdje pridružio, što si postao naš član. Reci, kakvi su ti prvi dojmovi po dolasku u zagrebački klub i u sam Zagreb? Pa, prvi dojmovi su odlični. Znači, došao sam tu, jako sam zadovoljan. Grad je lijep, odličan, znači sve kako treba. Sad samo trebamo se dokazati u nogometnom smislu. Dobro i to je to. U tom nogometnom smislu svestran si igrač, pogotovo naravno u tom veznom redu, pokrivaš više tih pozicija, ali na koje se ono najbolje osjećaš? Je li to više defanzivno, je li to možda ofenzivnije, klasično box to box možda? Pa najviše se, najbolje se osjećam u box to box toj poziciji, jer to igram od početka, to mi je prirodna pozicija i ono, želim to igrati, ali mogu igrati šesticu zadnjeg veznog, mogu. Tako, mogu pokriti dosta pozicija u veznoj liniji. Ono što recimo, prvo što čovjek pomisli kad te vidi, što primijeti, je da si zapravo ljevak igraš, ljevom nogom, ona je dominantna. Takvi igrači su zapravo rijetki i teško ih je zapravo čuvati. Pa je, to je već, to su kazali mnogi ljudi i mislim da je tako, ali nema to veze, mislim da se svakako moraš dokazati kao i da si ljevak i dešnjak, tako da ne znam šta, to je to. Koliki je recimo poticaj za tebe što su baš iz Dinama veliku karijeru napravili igrači koji dolaze iz tvog zadarskog okruženja? Luka Modrić, Šime Vrsaljko, sad je tu i Dominik Livaković. Pa to su igrači, znači velike klase, to ono, nema riječi šta reći, loše protiv njih nešto. Igrači koji su, ne znam, A reprezentativci, kapetan Luka Modrić, kao prvo njega, on mi je idol. Tako da mislim da izabra pravi klub za otići dalje i probiti tu barijeru u te lije petice. Ovdje ćeš u Dinamo naići na neke suigrače iz mlađih uzrasta u reprezentaciji. Gabriel Rukavina, Maro Katinić, kako se slažete, kako su tvoje iskustva? Dobar sam s njima obojicom i ovaj, mislim da ćemo ono, slagati se dobro. Dobar sam tu i sa Martinom Baturinom i mislim da će sve biti kako treba i to je to. Koje su zapravo tvoja osobna očekivanja u dresu hrvatskog prvaka, ambicije, želje? Pa, na početku želja mi je da se nametnem kao dobar igrač, kao da pokažem šta znam, zašto sam došao i da krenem, da zaigram u prvoj HNL ili Europi. To su osobne ambicije. Kako da zapravo vidiš Dinamove ambicije u novoj sezoni? Domaće natjecanje, Europa, kvalifikacije za Ligu prvaka? Naravno, mislim da Dinamo ima kvalitete i napred ga ući u Europu. I mislim da će to sve biti kako treba i da će Dinamo, naravno, ove sa sljedeće sezone biti prva Hrvatska ponovno. Prošle godine ti si u izboru Guardiana bio među 60 najvećih svjetskih talenata. Kao i ranije, što su bili neki Dinamovi igrači, možda su najpoznatiji Dani Olmo i Joško Gvardiol. Koliko ti je to značilo baš u tom trenutku biti na listi 60 najboljih na svijetu? Pa mislim, to mi je, znači, ogromno, puno mi je značilo, jer tako velika stvar za mene, mladog igrača, to je jednostavno ono, ogromno što se tiče moje dosadašnje karijere i nadam se da ću tako nastaviti graditi svoju karijeru i biti još bolji i bolji igrač. Marko, hvala ti i još jednom dobrodošao i sretan. Hvala vama.